Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas pripremam odlično pecivo sa sirom koje se radi vrlo jednostavno, a uz to je jako fino. Tijesto ima neodoljivi mliječni okus, a zajedno s rastopljenim sirom u sredini savršen je zalogaj za doručak ili večeru. U veću posudu sipamo 300 ml mlijeka, pa ubacujemo jednu vrećicu od 7 g suhog kvasca i 30 g šećera. Izmiješat ćemo pjenjačom, pokriti prozirnom folijom, kao i čistom krpom, te ostaviti 15 minuta da se kvasac digne. Kad se kvasac digao, treba ubaciti 40 g otopljenog maslaca, 480 g glatkog brašna i jednu žličicu soli, te ćemo zamjesiti glatko tijesto. Formirat ćemo kuglu, posuti s malo brašna, te opet pokriti posudu s prozirnom folijom i krpom. Ostavljam tijesto da se diže sat i pol vremena. Dok se tijesto diže, treba nauljiti stijenke protvana, te izrezati papir za pečenje da prekrije dno protvana. Ovaj je promjera 26 cm. Također ću narezati 150 g sira na komadiće velike oko 2 x 1 cm. Koristim cheddar sir, a prema želji možete i neki drugi. Tijesto se diglo, pa ćemo maknuti krpu i foliju. Pripremit ćemo podlogu koju treba premazati uljem, a također ću nauljiti i ruke da se tijesto ne bi lijepilo za njih. Uzimam tijesto koje treba malo mijesiti i stavljam na nauljenu podlogu gdje ga treba raširiti prstima. U sredinu stavljam komad sira kojeg ću sa svih strana zatvoriti tijestom i nakon toga dlanovima napraviti kuglicu. Kuglice stavljamo u protvan te ih radimo sve dok ne potrošimo tijesto i sir. Protvan ćemo pokriti krpom i ostaviti da se tijesto diže novih 15 minuta. Kad su se peciva digla, treba ih premazati s 30 ml mlijeka. Peku se u zagrijanoj pečnici na 180 stupnjeva 30 minuta. Pečeno pecivo vadimo iz pečnice, pa ćemo ga premazati s 20 g otopljenog maslaca. Prije posluživanja opet na 5 minuta prekrivamo peciva da se maslac upije. Najbolje ih je poslužiti dok su još vruća. Ako vam se dopao ovaj recept, dajte nam like i zapratite nas, te mi ostavite komentar ispod videa. Sve naše recepte potražite na web stranici receptura.com. Bye!